Dobar dan. U prošlom videu sam objasnio kako možete napraviti snimku u kojoj audio signal do mobitela dolazi putem kabla. To je vrlo praktično za snimanje live streaminga i tako ćete imati relativno dobru kvalitetu audio zapisa, ali nažalost radi se o monosignalu. Danas ću opisati kako možete izraditi video u koji naknadnom obradom dodajete audio zapis. Ovo je mnogo bolja opcija jer zvuk snimate odvojeno, a možete ga i naknadno obrađivati. Za to vam je potrebno video snimak, odvojeni audio snimak, a sa besplatnim računalnim programom to možete spojiti u jednu cjelinu. Aktiviram kameru na mobitelu i prije sviranja uključit ću snimanje na klavijaturi. I na kraju ću ugasiti audio rekorder, zatim gasim kameru na mobitelu i ova dva materijala ću prebaciti na računalo. Koristit ću program Cakewalk i neka vas to ne čudi. On je odličan besplatni program za uređivanje audio i MIDI zapisa, ali u njega možete ubaciti i video. U stvari, on je prilagođen za pripremu glazbe za filmove, a za ovaj posao za koji nama treba biti će i više nego dovoljan. Odabrao sam prazni predložak i u njega ubacujem video koji je snimljen s mobitelom. Dodajem novu audio traku, a u nju ću unijeti snimku koju sam napravio u klavijaturi. Obavezno treba isključiti opciju Snap da se audio traka može precizno pomicati, a sada ću grubo namjestiti audio zapis. Pretpostavio sam od prve nije dobro namješteno i zvuk nije sinkroniziran. Još ću malo povećati prikaz da namještanje bude preciznije. Ovo je otprilike dobro i napravit ću završno podešavanje s potpuno povećanim prikazom. Thank you.
sada su video i zvuk sinhronizirani, a vidjeli ste da sam potpuno stišao kanal mobitela. Obavezno treba označiti cijeli projekt i to radim iz izbornika da me bolje možete pratiti. I ovo ću spremiti kao novi projekt. Na kraju radim eksport obrađenog videa. Ovo su postavke koje će najbolje odgovarati za sve vrste reprodukcije. Format je MPEG 4, a kodek je H264, to je u stvari standard i za YouTube. Zatvorit ću Cakewalk i da vidimo kako izgleda video koji sam obradio. Zadovoljan sam sa zvukom, ali video ima nepotrebnog materijala na početku, a pogotovo na kraju kada gasim audio rekorder i nakon toga kameru. To bi bilo dobro odrezati. I to se može napraviti u Cakewalku, ali prije nego što ponovo otvorim projekt, podsjetit ću vas da me podržite u radu. Svaki like je dobro došao i naravno slobodno se pretplatite na kanal, to je potpuno besplatno. A sada možemo nastaviti s temom. Otvaram projekt i želim obrisati dio videa na početku. Odabrao sam poziciju i moram selekcionirati ove trake i tu ću napraviti res. Cakewalk može brisati samo audio kanale, a video kanal ću morati skratiti metodom povlačenja. On će se nakon toga automatski povući na početak projekta. Trebam još poravnati audio trake i prvi dio videa je gotov. Isti postupak ću ponoviti na kraju videa i sve promjene ću pohraniti kao novi projekt.
Preostaje mi samo eksportirati video materijal na računalo, a ostavit ću iste postavke kao i kod prvog rendriranja. Pogledajmo kako to izgleda. Cakewalk by BandLab može poslužiti za ovakav posao, ali on nije namijenjen za obradu videa. Ozbiljni video editori su prilično složeni za upotrebu i imaju nebrojene mogućnosti. Međutim, gotovo svi su komercijalni i zato sam pristupio temi na ovakav način i iskoristio Cakewalk koji je potpuno besplatan. Nadam se da će vam video pomoći u vašim novim projektima i ako se do sada niste bavili ovim stvarima, vrijeme je da krenete. Ako negdje zapnete, slobodno pitajte u komentarima i bit će mi drago ako mogu pomoći savjetom. Hvala vam na gledanju i do idućeg susreta vam želim da budete zdravi i veseli. Pozdrav od Kaspera.